Prvo mali detoks za tijelo, ipak je u zdravom tijelu zdrav duh, pa dopustimo si malo luksuza i brige za sebe. Recept ne može biti jednostavniji. Jednu žlicu meda pomiješajte s nekoliko kapi svježe isciđenog limuna. Nanesite na lice, ostavite 10 minuta, a zatim isperite. Med hidratizira, a limun prirodno posvjetljuje i osvježava. Savršeno za obnavljanje kože nakon praznika. Popili ste svoju jutarnju kavu? Odlično! Talog koji vam je ostao iskoristite za savršen peeling za tijelo. Kavu pomiješajte s jednom žlicom maslinovog ulja i jednom žlicicom šećera. Masirajte na vlažnu kožu i isperite. Ovaj peeling omekšava kožu, potiče cirkulaciju i miriše predivno, a realno savršen je dio jutarnje rutine.